Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam reakciju na svoje stare fotografije. Nadam se da će vam se video svidjeti, nadam se da ćete uživati i krenimo s videom. Dakle, ja ovdje imam veliki broj albuma naših obiteljskih. Ja ću otvarati album po album. Ja trenutno nemam pojma što se nalazi u kojem albumu, uzimat ću ih onako random i birat ću slike koje vam želim pokazati. Prvo ovdje imam neke koje su već vani i imam neku kuvertu. Ajmo prvo vidjeti što je gdje. Ok, u ovoj kuverti su slike s moje pričasti i mnogo sam isfrustrirana jer ovdje imam jako lijep nos. I ovo tu je grupna fotka s pričasti i ja naravno di ja gledam, naravno Isusu u bubrege, onak, wow. Svi gledaju tamo gdje treba, jedino ja gledam, ne znam ni ja gdje. Ok, što se tiče ovog bunta slika, idemo vidjeti koja slika je. Ovo je, ja mislim, slika iz 5. ili 6. razreda, označit ću vam koja sam ja na ovoj slici. I ovo je naša najdraža razrednica, bila nam je profesorica iz Hrvatskog. Ok, ovo je slika od prije nekoliko godina kad smo bili na ujinoj svadbi. I ovo je moja, tako reći, vi ju nazivate emo fazom, iako ja nikad nisam bila emo. Ali da, ova slika je katastrofična, mislim, svi su lijepi osim mene. Wow, slika s moje krizme, izgledam koliko sam na samrti. Doslovno, umirem. A ova grupna je još gora, ovo morate vidjeti. Stavit ću vam ovdje, mislim uvećat ću vam sebe da vidite kako izgledam, kao da mi je cijeli svijet onako propo. Pa baš se i ne mogu pohvaliti da sam bila fotogenična. Ok, idemo na jedan od ovih albuma, uzet ću ovaj crveni i idem vidjeti što ima unutra, pa di sam tu ja. Ili slika mene, kako se kupam, ostavit ću vam također, mislim svaku sliku ću vam ostaviti ovdje gore da ju bolje vidite. I čak sam i u kadi imala ovaj šlauf ili kako se to već zove, ova mnogo, mnogo slatka slika. I ne znam koliko sam tu stara, šta ja znam, tu nemam ni jednu godinu, meni se čini. Wow. Ok, ovo tu dolje na podu sam ja, naravno piškim kakim šta već radim u lonu. A ova cura na WC škorci je ona koju ste mogli malo prije vidjeti, odnosno moja krizmana kuma. I ova slika je legendarna. Vrh. Ok, u ovom albumu sam većinom beba, idemo na sljedeći album, tipa recimo ovaj. To imamo ovdje, uff, ove slike su još starije, imali ovdje uopće mene. Evo mene je mnogo slatka, nemam pojma s kim sam ovo na slici, ali ova slika je jako slatka, izgledam mnogo, mnogo, mnogo slatko. Ok, next album, neki izgleda mi još, još starije. Evo ovo tu smo, mama i ja u krevetu, ja imam dudu i ovo je show. Ja opet kakam. Wow. Evo je moja seka. O, kako je rotko. Ovo tu. Ovo tu je sad krštenje moje sestre, tu smo tata, mama, baka i ja. Mnogo, mnogo, mnogo slatko. Ok, ova slika je, mislim, najgora slika koju imam. Odnosno, nije najgora, ali na ovoj slici plačem, pretpostavljam zato što ne želim ići u školu. Znači, vrh, vrhova.
Ovu sliku jako volim, ovo smo tata, moja seka i ja, znači tu seka je imala svega par dana, onako možda najviše mjesec dana, ovo mi je mnogo draga slika. I naravno na ovoj slici možete vidjeti moju sreću, što sam dobila sestru napokon. Ovo sam ja na maškarama i izgledam prilično zbunjeno i prilično smiješno. Ova slika pokazuje mamu, sestru i mene na moru. Iskreno ne znam gdje smo ovdje bili, ali bit će da je negdje Zadar, Vir ili tako negdje taj dio. Ovdje sam opet bebač i igram se sa zvečkicom, mnogo sam slatka. Mrzila sam dok su me slikali dok spavam i dan danas to mrzim. Ok, idemo na predzadnji album, ostala su mi još ova dva. Ovo tu sam ja i ovdje sam, ovdje smo ispred rodilišta, taman ovoga, idem iz bolnice kad se moja sestra rodila. Ok, na ovoj slici držim svoju seku, ja sam nju stalno hranila, preslačila, ljubila, grlila i obožavala sam se igrat s njom. Ovdje su me slikali nakon tuširanja i u stvari ne da su me slikali, točno se sjećam tog trenutka i sjećam se da me je tata sliko, samo je došao u kupaonu i klik, a ja sam se naravno brzo prije nego što je okinuo pokrila ručnikom. Hvala tata! Na ovoj slici smizdrim zato što sam se uplašila Šegeta Hlapića i ove ženske, ja ne znam. Sjećam se da smo tad bili u kinu. To je bilo, mislim, ne sjećam se gdje je bilo, ali tata nas je vodio u kino, naravno bila su sva djeca tamo i šetali su se ovo dvoje i ja sam se uplašila i nisam se htjela slikati, ali naravno moji su rekli, ajde, ajde, slikaj se, iako me bilo strah. Da, tako je nastala ova slika. Ovo smo tata i ja, mislim da ovo bio badnjak, doduše nemam pojma, ne sjećam se, ali kao što vidite iza nas je bor, tako da je bilo negdje vrijeme Božića. Na ovoj slici sam mnogo sretna jer sam upecala ribu. Da, moj tata je inače ribolovac i kao mali nas je često vodio na pecanje, tako da da. Ovdje sam je čak negdje i upecala, aha, označit ću vam crveno gdje se nalazi ribica. Ovdje nemam pojma gdje smo, ali netko od mojih je primijetio zmiju u vodi i jedva sam čekala da okinu tu sliku, da se mogu maknuti s tog zidića. Ovo je još jedna od onih starih obiteljskih slika i što ja radim? Jedem. Što jedem? Čokoladu. Što bi drugo ja jela? Vrh! I prelazimo na posljednji album. Opet me slikaju kako spavam. Evo jedne slike gdje ranim svoju sestricu da ne bi rekli da lažem. Na ovoj slici čitam knjigu sestri i mnogo smo slatke. Jedino što sad radimo je svađamo se. Baš smo bile super djeca, samo smo se igrale. Jako sam voljela dok je bila beba. Mislim, volim ju i sad, ali nije bila tako zločista kad je bila mala. Pozerica. Pozerica. Pozerica again. And again. And again. I posljednja slika koju vam želim pokazati, a mislila sam da to zapravo nikad neću iznijeti u javnost, je ova slika. Dakle, neki od vas znate da ja imam problema s kožom, imam psorijazu i ovo me je držalo jedno dobrih 10 godina po rukama. Hvala Bogu, sad to više nemam i ne ponovilo se. Onak, to je živi pakao. Ako živite s tim, vjerojatno znate o čemu pričam. I uglavnom, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ono što ste mogli zaključiti po mojim slikama je to da samo jedem, kakam i spavam i poziram. 4 stvari. Wow! Uglavnom, to bi bilo to. Danas da se video svidio. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkajte, komentirajte, pretplatite se na moj kanal i
pišite mi u komentare što želite vidjeti u sljedećem videu. Također, napišite mi u komentare koja slika vam se najviše dopada iz ove mini kolekcije koje sam vam pokazala. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Give me some of that.